braćo i sestre, dragi vjernici, ostanimo kratko u šutnji. Ovo je 30 sekundi tišine, za 30 godina tišine i šutnje za učinjeni ratni zločin nad Hrvatima u ovoj tužnoj dolini. Obećanja data na ovome mjestu u prethodnim godišnjicama ostadoše jedino neispunjena i prazna riječ. Ispraznost nad ispraznošću, kako veli propovjednik, sve je ispraznost. Ta činjenica je poražavajuća i ne ulijeva nimalo utjehe za obitelje žrtava. U ovih 30 godina rijetko se čuo glas tih ljudi, djece ubijenih očeva, majki, braće, sestara. Kako je tim ljudima koji podnose šutnju i nepravdu svih ovih godina? Jesmo li mi mogli što poduzeti u rasvjetljenju zločina ili smo šutjeli ili šutimo kao da nas se to ne tiče? Nije nas briga. Nije nas briga jer nitko moj nije nastradao, pomislimo i zaustavimo se na tome. Zaboravi smo rat. Zaboravi smo kada je branitelj pored tebe bio ti brat i sestra i otac i majka. Zaboravili smo i zašto smo se borili, jesmo li ih izdali. Jesu li nas masakrirani branitelji civili, naša pokojna braća i sestre, ičim zadužili osim što su izgubili svoj život? Oni su pokojni, mi živi nekako i gledamo dalje, gledamo kako bolje živjeti. Gledamo i tražimo moćnike ovoga svijeta i vrebamo šansu da im se dodvorimo kako bi za sebe ostvarili kakav materijalni dobitak. Zar nije tako? Pa i ovdje dođemo na ovaj dan, možda i s tom mogućnošću. Osim ovoga dana, sjetimo li se uopće? Vi se preispitujte, ja samo na glas razmišljam. Na ovaj dan trebali bismo doći skrušeni, puni pijeteta prema našoj zarobljenoj, mučenoj, ubijenoj braći. Trebali bismo stisnuti ruku člana obitelji stradalog brata ili sestre. Možda trebamo tražiti oprost od njih, možda trebamo početi govoriti istinu o ovom danu i što se sve točno dogodilo prije 30 godina. Stojimo danas ovdje na ovoj Stipića livadi, na livadi koja čuje čim joj se spomene ime biti sinonim za mržnju, gdje se mržnja bezbožnička i đavolska pokazala u svojoj punini. Stojimo ovdje i vapimo Bogu, Bože pomozi nam da nas tuđa mržnja ne pokvari. Pomozi nam da u našem srcu mržnja ne zavlada. Pomozi nam da ne gajimo osvetu koja je čista đavolska vrlina. Bože, pomozi nam da ovaj svoj križ nosimo. Evo 30. je, braća i sestre, godina sjećanja na naše žrtve, pogotovo ovdje ovako grubo, s čistom mržnjom, mučene i nevine ljude. I kad sretneš te majke, očeve, djecu tih žrtava, susretnemo tugu u srcu, ali hvala Bogu, ne daju mržnji mjesta. Ne daju da je zločin pokvari, ne daju i dalje Boga mole, Bože pomozi da prihvate, Bože pomozi da vjeru ne izgube. Vjerujem
da svatko od nas ovdje prisutnih moli za naše pokojne, za duše njihove, da ih Bog nagradi vječnim životom. To ćemo tako uspjeti ako ne damo mržnji blizu. Ovih nedjelja slušamo Evanđelju Matejevu po najprije prispodobu rasipnom sijaču koji svoje zrnje dobrote sije svuda i posuda. I usput, i po trnju, i po kamenitu tlu, baš svuda i posuda, ne bi li gdje na koncu palo na dobro tlo i urodilo višestruko. I onda slušamo, odjednom se pokaza i kukolj. Čuli smo Evanđelju, sluge pristupe domaćinu pa mu reknu: gospodaru, nisi li ti dobro sjeme posijao na svojoj njivi? Odakle onda kukolj? On im onda odgovori: neprijatelj čovjek to učini. Za đavolsko sjeme može biti jače od dobra. Kako je to, Bože, moguće? A mi ti vjerujemo, mi se u te uzdamo, mi se tebi molimo. Bože, odakle kukolj na ovoj zemlji, odakle zlo? Isus veoma fino objašnjava svima nama. Objašnjava nam kroz prispodobu da prihvatimo realnost života ovoga kojega imamo, koji prekratko traje. Bog je sve dobro napravio na ovoj zemlji, napravio nas na svoju sliku. Imamo dušu u sebi, dio Boga u sebi, sve je dobro napravio, ali dođe đavao i ubaci svoje sjeme. Zašto to, Bože, ne riješiš? I kaže Bog: ne može se to tek tako riješiti, jer su i kukolj i pšenica svezani korijenom u jednom busenu i može se u htjenju da se uništi kukolj iščupati i pšenica, odnosno može se uništiti dobro. Jer ako potamaniš sve što ne valja, tko će ostati? Tko je bezgrešan? Tko je svet? Kad bi Bog grešnike potamanio, tko bi ostao? Tako Bog ne razmišlja. I zato pušta Bog da se zlo događa do konačnog posljednjeg suda, do one konačne žetve. Bog zna da zlo ne može samo, nego iskorištava dobro, ali inzistira na tome da se bude strpljiv do konačnog suda, kada će se kukolj razdijeliti od pšenice i spaliti u ognju. I onda ćemo svi stati pred lice njegovo, i zločinci i žrtve, i vjernici i nevjernici. Zlo i dobro se nikada ne mogu pomiriti. Teško prihvaćamo da među nama kukolja ima. I čemu smo tako skloni da se kukolj uopće ne primjećuje, da se zlo previđa i prešućuje, odmahujemo rukom, pravimo se naivni, zatvaramo uši i oči. Evo 30 godina među nama, oni koji bi trebali biti, koji se zovu katolicima i Hrvatima, za svoj narod su kukolj postali. Danas i ovdje stojimo na ovoj livadi, ne toliko duboko u zemlji ispod naših cipela je krv njihova. Upija se u nas krv naših žrtava i tu stojimo, a sutra ili prekosutra kad nas Bog pozove i kad stanemo pred pravednoga Isusa, pred njegove oči, kojemu ne možemo slagati ništa, mislite li da nas se neće pitati, da nas Isus neće pitati na konačnom sudu zašto smo šutjeli ovih 30 godina i s kukoljem surađivali i koalirali? Prisjetimo se kako su Isusa samo osudili, koji je on nepravdu doživio i koje mučenje. I svi suci toga Isusova vremena, i svi farizeji toga vremena, svi političari toga vremena, svi materijalisti su Isusa osudili,
a slušali njegove propovjedi, gledali, divili se njegovim čudesima. I danas, zar je drugčije? Suci ovog vremena, političari ovog vremena i svi oni kojima je važnije njihovo mjesto, njihovo namještenje, njihova pozicija, pitam vas, je li teži grijeh taj vaš ili onoga koji ih je klao ovdje? Ja tvrdim da je vaš. Koji si mogao učiniti za ljude, za žrtve, donijeti im pravdu utjecajem svojim. Jesi li išta učinio ili si malo pa odustao? Kada staneš gore pred njih, njima odgovori. Lako je doći pokazati se na mjestu, ali da li sam učinio sve da za pravdu ovoga svijeta živim, da se ne dam prodati za neko namještenje, poziciju, da se ne znam samo slikati ovdje danas na račun ovih žrtava, nego da odustanem od pozicije ako sam nesposoban i ako na njoj ne mogu učiniti ono što je potrebno i što je pravda i istina. O čemu mi to, braće i sestre, pričamo 30 godina? Bolje da šutimo onda i ovoga 28. srpnja, kad šutimo već 30 godina. Zato vi, na koncu, braće i sestre, koji ste iz ljubavi došli ovdje na Stipića livadu, koji ste niste došli pozdravljati i slikati, nemojte vjeru gubiti. Božja je pravda jedina, ni Isus je nije doživio na ovome svijetu, ni mi je sigurno nećemo doživjeti. Zato što i danas ima farizeja, zato što i danas ima kukolja, ima pokvarenjaka, dvoličnjaka, ima licemjera, ima dužnosnika koji će sve učiniti za sebe, a za svoj narod i žrtve ništa. To je realnost i ove naše prelijepe zemlje, zato nije čudno što nam mladi odlaze, slabo i odlaze. Zato nam se žrtve višestruko množe, zato nam se sve ovo događa, ali Bog je to proživio i pokazao nama da to treba izdržati. Križ svoj prihvatiti i nositi, vjeru sačuvati zajedno s našim žrtvama, a to će i prebrzo doći. Čista srca, čistih očiju, čista obraza s Isusom svojim spasiteljem, uživati vječnu nagradu na nebesima. Amen. Hvaljen Isuse Marija.